Poslušajte 5 savjeta za bezbjednu hranu. Vodite računa o higijeni kako bi spriječili kontaminaciju. Odvajajte sirove od pripremljenih namirnica kako bi izbjegli unakrsnu kontaminaciju. Kuvajte temeljno kako biste uništili mikroorganizme. Čuvajte hranu na preporučenim temperaturama, bilo niskim ili visokim, kako bi spriječili razmnožavanje bakterija. Vodite računa da su voda i namirnice koje koristite bezbjedne, kako bi izbjegli kontaminaciju. Proizvođači hrane snose najveću odgovornost za bezbjednost hrane koju vi kupujete, ali vi možete zaštititi sebe i svoju porodicu od bolesti u domaćinstvu primjenom ovih 5 savjeta za bezbjedniju hranu. Primijenite ih, jer i vi ste odgovorni.